Dakle, moje osobno ime i naravno ime svih građana grada Pule. Zahvaljujem i hvala na ovom prekrasnom doću. Šta reći za početak, umoran, ali svakako i jako, jako zadovoljan. Da, definitivno jako umoran, ali još više zadovoljan. Zbog drugih priprema, sve ovo se ipak isplatilo. Ispalo je, barem što se rezultata tiče, u finalu lakše nego se očekivalo, međutim, očito da je polufinalni susret protiv Srbije u polufinalu, dakle je bilo zapravo finale prije samog finala. Je, slažem se. Srbija je stvarno bila jedna jako, jako teška utakmica gdje su odlučivale nijanse. Na sreću mi smo pobijedili Italijane, smo izgleda dobili lakše, međutim u uvijek smo složeno došli do tamo i bili stvarno jedan težak protivnik. Tvoja igra u polufinalu bila je doista veličanstvena, protiv Srbije zabio si 3 gola, zatim izborio si i peterac 5 sekundi prije kraja, mislim, se sjećaš kad se ti igra jedno tako utakmicu? Sjećam se, bilo je stvarno jedna, odlično sam igrao tu utakmicu, međutim cijela momčad odigra vrhunski, na jednom vrhunskom nivou, a i trebalo je tako odigrati jer Srbija je bila aktualni svjetski prvak i jedan stvarno odlično protivnik. Naravno, ono klasično pitanje, kako ste proslavili naslov evropskih prvaka? A do jutra. Dajte još jednom put pjesak za našeg zlatnog sudionika i sada bi u ime Savjeta